Pa nažalost nije to sporadičan slučaj, dakle ovdje je riječ o kontinuitetu jedne politike koju već od 2016. svjedočimo dolaskom Mladena Grujića na čelo Srebrenice sa većinom koja mu daje podršku u svim njegovim nakanama da prije svega Bošnjake politički eliminiše iz lokalne zajednice. To je pokazao još i 2020. smjenom mene sa mjesta predsjednika i potiskivajući sve Bošnjake, odbornike koji su izabrani u lokalnu skupštinu, da budu u opoziciji, a prihvatio je isključivo Savku Trifunovića koji je prihvatio uslove koje je on nametao. Nažalost, odluka prije ove današnje je bila odluka o smjeni gospodina Fejzića sa mjesta zamjenika načelnika i to nas je uvodilo u ovu jednu finalnu fazu, da kažem, donošenja to, kako bi ja rekao, eksera u tablet, ako hoćete, o bitisanju Bošnjaka uopšte u lokalnoj politici. I mislim da je nažalost ono što smo i vidjeli danas, ta odluka prošla nijemim posmatranjem svi oni koji su mogli intervencijati da do ovog ne dođe. Dakle, ovdje nije riječ samo o jednoj običnoj lokalnoj zajednici gdje su promijenjeni nazivi ulica, nego riječ je i o reviziji historije. Dakle, posebno kada govorimo o ulici Reufa Selmanagića Crnog, dakle, to je ulica koju je Ratko Mladić skinuo kada je ušao u Srebrenicu govoreći ulica Reufa Selmanagića Crnog, skidajte to. Tada je ta ulica i bila promijenjena sve do perioda kada je OHR pritisnuo lokalnu skupštinu 2020. godine da sve ulice vrate prvobitne nazive. Danas smo svjedočili mirnodopsko političko legitimisanje svega onoga što je Ratko Mladić počinio 1995. godine. Mi smo poslali jedno javno pismo i OHR-u i međunarodnim ambasadama i javnosti generalno. Nažalost, vidjeli smo samo reakciju OSCE-a, ali i tekako sve ono što mi upozoravamo ovih godina doživjelo je svoj vrhunac. Dakle, nijemo se posmatralo izbacivanje Bošnjaka iz političkog života do sada, a evo danas iz društvenog, tako što je srpska većina na čelu sa Grujičićem kazala da je ovo, da je Srebrenica srpski grad i da Bošnjacima u tom gradu nema mjesta. Dakle, i to je nažalost, evo, poput 95. situacije gdje cijeli svijet posmatra nijemo, a niko ništa po tom pitanju ne želi i neće da uradi. Možda da dodam na sve ovo, možda da ovo bude pouka Bošnjacima posebno, koji godinama unazad ne razumiju štetu koja je nama nanesena gubitkom vlasti u Srebrenici. Dakle, ovdje nije politička borba, nego je bila moralna borba dvije suprotstavljene politike. To je politika negiranja genocida i svega ono što su Bošnjaci i nas koji smo se tamo vratili pokušavamo u takvom sistemu kakav jeste preživjeti. Danas svjedočimo podršku zvanične Banja Luke ovakvim odlukama, nema reakcije, svjedočimo međunarodnoj zajednici koja također ne reaguje na nešto ovo. E sada jedino što možemo uraditi u svemu je da Bošnjaci dođu svijesti i da ono što mogu da urade, a to je da na lokalnim izborima osvoji vlast, ona većina koja će prvu odluku donijeti tako što će ovu današnju odluku staviti van snage i vratiti Srebrenici ono što ona zaslužuje. A to je da to bude multietnički grad gdje trg bratstva i jedinstva ima svoje mjesto, a ne nametanjem neke jednonacionalne odluke gdje će se trgovi zvati po nekim srpskim herojima i tako dalje. Srebrenica nije srpski grad, Srebrenica je naš grad i srpski i bošnjački i hrvatski i romski i svi oni koji tamo žive. Dakle, trg bratstva i jedinstva je nešto što simboliše Srebrenicu desetinama godina unazad. Reuf Selmanagić Crni je narodni heroj iz Drugog svjetskog rata i sve ono što je Srebrenica danas je palo, dakle, da je Srebrenica izgubila tu svoju dušu i ona više nije ona Srebrenica koju većina građana uglavnom želi, ali nažalost imamo takve ultranacionaliste koji su većina i koji donose ovakve odluke.